Sutrašnja sjednica gradskog vijeća će, kao i mnoge ranije, zasigurno biti zanimljiva. Ako se pita Slavicu Lemajić, ono što odmah privlači pozornost je polugodišnje izvješće o radu gradonačelnika, o čemu se očitovala tijekom konferencije za medije. U gradonačelnikovom izvješću uopće se ne spominje strategija gospodarskog razvoja grada Slavonskog Broda i njena provedba. Gradonačelnik si opet pripisuje zasluge za izgradnju dva kružna toka u Svačićevoj ulici, ali bez navođenja činjenica da njihovu izgradnju u potpunosti financiraju Hrvatske ceste, a ne gradonačelnik, čime građane dovodi u zabludu. Gradonačelnik se također hvali nagradom za transparentnost gradskog proračuna dobivenom od Instituta za javne financije, ali istovremeno prešućuje podatke o komparativnoj analizi o ostvarenju proračuna svih općina, gradova i županija u 2014. godini izrađenoj od istog instituta iz koje je vidljivo drastično zaostajanje u razvoju grada Slavonskog Broda za ostalim velikim gradovima u Republici Hrvatskoj. Nastavlja Lemajić i dalje, pa tako ističe gradonačelnikovo hvaljenje dovođenjem renomiranog Boxmarka, no problem je što ista tvrtka uopće nije u Slavonskom Brodu, već u općini Gornja Vrba. Projekt planirane poduzetničke zone na Jelasu gradonačelnik također predstavlja kao svoj projekt, iako tu zonu može osnovati samo Vlada Republike Hrvatske, budući da grad Slavonski Brod nema osnovne i zakonske kriterije po kojem on može osnovati novu poduzetničku zonu. Gradonačelnik Duspara podnosi polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna uz ponovno kršenje roka propisanog člankom 109 Zakona o proračunu. Polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Slavonskog Broda za 2015. godinu pokazuje nastavak katastrofalnog odnosa gradske vlasti prema gospodarstvu grada Slavonskog Broda. Svoju kritiku Lemajić nastavila napominjući kako je u poduzetničke zone uloženo 0 kuna, a za subvencije u razvoj poduzetništva isplaćeno je 1740 kuna. Ne treba onda čuditi mišljenje Lemajić kako se broj korisnika pučke kuhinje od početka njena djelovanja uvelike povećao, baš kao što se povećao broj učenika, odnosno obitelji koje napuštaju Slavonski Brod. Ništa ljepše riječi nisu zabilježene ni o temi izvješća o radu Razvojne agencije grada Slavonskog Broda. Direktor Razvojne agencije Dejan Vuksanović nastavlja s trogodišnjim ignoriranjem i neprovođenjem strategije gospodarskog razvoja grada Slavonskog Broda, koja je nužna za razvoj grada i koja je jednoglasno usvojena odlukom gradskog vijeća, čime se ujedno ne provode ni primarni poslovi lokalnih agencija državnih, dakle definiranih člankom 30 Zakona o regionalnom razvoju Republike Hrvatske. O provedbi spomenute strategije u ovom izvješću nema ni riječi. Na popisu 4 značajnija projekta koja su pripremljena za natječaje u drugoj polovici 2015. godine nalaze se projekti koji su već bili kandidirani, ali nisu prošli natječaj. Tako Lemajić zahtjeva objašnjenje prema javnosti zašto se takvi detalji prešućuju, ističući kao primjer poduzetnički inkubator koji se povlači od 2010. godine. Zabrinuta je za projekt obnove tvrđave, a u vezi osnivanja sveučilišta veliku odgovornost stavlja na grad i gradsko vijeće. Pozivam gradonačelnika i gradske vijećnike i dajem ujedno i prijedlog da usvoje odluku o pokretanju cjelovitih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada s ciljem pronalaska novog prostora za dugoročni razvoj Brodskog sveučilišta i izgradnju energetski učinkovitog sveučilišnog kampusa na jednoj lokaciji. Na nedavnoj javnoj raspravi, koja je bila upravo na tu temu za promjene generalnog urbanističkog plana Slavonskog Broda, nažalost bila sam jedina od političkih stranaka, prisustvovala sam toj javnoj raspravi i tamo sam konkretno iznijela i dala taj prijedlog i očekujem sad pisani odgovor od gradonačelnika Duspare. Konferencija za medije završena je osvrtom na aktualne izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana, prema kojem je vidljivo kako je zapadna vezna cesta planirana kao četverotračna avenija. Isto je potrebno pametno tretirati kao iznimno važan koridor i po najvažniji ulaz u grad. Obzirom na važnost, od gradskog vijeća Slavice Lemajić traži preimenovanje zapadne vezne ceste i to u aveniju Pape Ivana Pavla II. Zbog zasluga za priznanje Hrvatske.